Sveučilišni računalni centar Srce gradi i upravlja nacionalnim digitalnim infrastrukturama i uslugama, pružajući javne usluge za akademsku i znanstvenu zajednicu u Hrvatskoj. Također podržavamo digitalnu transformaciju visokog obrazovanja, promovirajući otvorenu znanost i obrazovanje. HPC je namijenjen aplikacijama s visokim zahtjevima za performanse i kapacitet. Kada standardna računala nisu dovoljna, HPC omogućuje skalabilnu obradu složenih zadataka, poput simulacija i istraživanja. Primjer je meteorologija, gdje klimatske simulacije i vremenske prognoze zahtijevaju brzu obradu velikih podataka. Prognoza mora biti gotova u nekoliko sati, a ne dana. Problem se dijeli na manje zadatke, koje obrađuju različiti procesori uz brzu međusobnu komunikaciju. Na top 500 listi najbržih superračunala eksaskalarni sustavi postaju standard. Najnovija lista iz studenoga 2024. prikazuje najmoćnija računala i njihov rast kroz godine. HPC u Srcu pokrenut je u 2002. i danas ga koriste ustanove kroz razne projekte. Resursi se mjere CPU vremenom, odnosno prema broju procesorskih jezgri korištenih tijekom određenog razdoblja. Graf za 2023. prikazuje najveće potrošače, uključujući Institut Ruđer Bošković, Farmaceutsko-biokemijski fakultet i PMF. Hrvatska ima petaskalarno računalo vrijedno 3,2 milijuna eura, nabavljeno kroz projekt Hrvatski znanstveni i obrazovni oblak. Namijenjeno je izvođenju aplikacija s visokim zahtjevima za performanse i računalne resurse. Sustav je dostupan isključivo akademskoj i znanstvenoj zajednici Hrvatske za istraživačke i institucionalne projekte, financirane iz javnih izvora te izradu diplomskih, završnih, specijalističkih i doktorskih radova. Srce pruža edukaciju o računarstvu visokih performansi, HPC, ključnu za korištenje ovog složenog sustava. Kroz edukaciju korisnici stječu praktična znanja o naprednom računarstvu i tehnologiji, uz sudjelovanje na informativnim radionicama. Radionice obuhvaćaju HPC arhitekturu, dostupne resurse, pohranu i pripremu podataka, odabir programskog okruženja te izvršavanje aplikacija. Također, omogućuju testiranje koncepta prije ulaganja u HPC resurse. Sudionici rade na praktičnim vježbama, uključujući izradu Aptainer slika, upravljanje Conda okruženjima, implementaciju Aptainera, uvod u GPU računarstvo, distribuciju ML i AI opterećenja te pregled kontejnerizacije. Srce povezuje korisnike s pružateljima naprednih tehnologija unutar lokalnih, regionalnih i nacionalnih inovacijskih ekosustava, posredujući između SME-ova i HPC resursa. Za složenije zahtjeve nudimo obuku za korištenje europskih HPC resursa. Također, redovito organiziramo događanja, samostalno ili kao prateće evente. Srce koordinira Hrvatski centar kompetencije za HPC, omogućujući pristup europskim HPC resursima. Kroz mrežu centara osiguravamo 3 velika i 5 manjih resursa, te pomažemo u pripremi prijava za Euro HPC EU pozive. Nudimo uvodno savjetovanje i pomoć pri odabiru HPC, HTC ili CPU resursa. Korisnici mogu pristupiti 50 teraflops klasteru uz instalaciju softvera i prilagodbu aplikacija za odmah spremno korištenje. Strojno učenje zahtijeva veliku pohranu podataka i GPU obradu. Kroz Crobo Hub identificiramo AI rješenja, povezujemo korisnike s ekspertima iz javnog sektora te omogućujemo pristup računalnim resursima. Također osiguravamo softver i potrebne usluge. Ako tvrtka razvija AI projekt, nudimo konzultacije za odabir CPU-GPU resursa i softverskih rješenja. Analiziramo projektne potrebe, procjenjujemo dostupne resurse i pomažemo u odabiru optimalnih opcija. Ovisno o financiranju, usmjeravamo na nacionalne, europske ili specijalizirane HPC resurse unutar javno financiranih projekata ili infrastruktura. Hvala na pozornosti.